djece.
čupati keku cvijeće. Došli smo vidjeti kad vam gore svjetlo, jer vam curi voda, jer odglavate otpad, jer se brinete za biljke ili jer čuvate čisto dvorište. Ovdje je žuto, tu je najtoplija. Kolica su dobro izolirana i ne gube toplinu. Dobro jutro. Dobar dan. Ovo je Vada. Ovo su Vada. Sada? 1, 9, 1, 9, 7, 1, 9, 6. 1, 2, 4.
Ovdje imamo toplu vodu, vidjet ćete sad. A ovo nam je kotao za grijanje. Koliko je tu temperatura, Luka? 2, 4, 3. To je za plin, da. Ko je to bio? A ko je to bio? Eko. Bravo.